Jel znate kako treba? Da. Jos, nema spuštanja ruku. Dakle, lijevi, Amaro desni. Pa dobro ste odmah primijetili mješovita grupa jer je ovdje na početku bila samo grupa škole kickboksa za djevojčice. Ali kako sam počela dolaziti dječaci, da se počelo jačati interesovanje i ja sam onda to prihvatila kao ok, primit ćemo i dječake jer sam ja prvenstveno htjela školu za djevojčice s obzirom da znam kroz moje bavljenje kickboksingom da je teško naći klub gdje primat imaju djevojčice. U početku svima je bilo čudno kako ja to treniram. U početku naravno da svi zadirkuju jer im je čudno kako to djevojčica može trenirati, ali vremenom kada vidi da napredujem, dokažem im da mogu i da je to potpuno normalno. Ovakve škole kickboksa sigurno pomažu roditeljima. Roditelji trebaju to da shvate da njihova djeca uključivanjem u jednu ovakvu školu kickboksa može samo da donese dobro njihovom djetetu. Tek sam krenuo da treniram kickboks. Treniram neke 2 sedmice. Pa uglavnom svi misle da to nije sport za djevojčice ili za djevojke, cure, čak i odrasle žene, ali ovdje imamo jako puno grupa i mislim da je to upravo sport za djevojke, da se možemo odbraniti. To je jedna tema sa kojom se ja često susrećem, a također se susrećem i sa nasiljem nad ženama. Tako da sve neke te oblike nasilja mi u salama za borilačke vještine nekako smo na udaru da čujemo te stvari, da se to dešava u našim školama, među našim maloljetnicima, gdje je dosta izraženo to više, recimo čak među dječacima, gdje se očekuje od njih da su oni onako grubi, snažni i slično. Ne želim da budem grubi, ne želim da drugima nanosim povrede. Kickboks treniram samo iz rekreativnosti. Ono isto što je bitno je da, na primjer, naglasimo roditeljima da ne bude samo ona strana, da tako reći, žrtve dolaze. Nećemo reći žrtve, evo, neki koji su bili nekako izloženi tom nasilju. Meni je dosta interesantno da preporučim roditeljima da i djecu koja su energična, koja su impulsivna, koja su, hajmo reći, uslovno rečeno, sklona tome da izazivaju nasilje, da dođu da treniraju ovakav sport. Ja lično sam jako temperamentna osoba, energična i vjerujem da mi je dosta pomoglo to da sam usmjerila svoju energiju u sport. Mislim da svi jako vole ovaj trening jer dosta smo toga naučili i brzo napredujemo zato što nam se jako sviđa i nema potrebe da to upotrebljavamo na drugima. Tako da je pravo mjesto za djecu sala za borilačke sportove. Evo ovakva škola kickboksa gdje smo imali konkretno primjera gdje su naša djeca dobila dosta na samopouzdanju, gdje oni sami meni priđu i kažu ja se osjećam puno sigurnije, puno jače, ja sam druga osoba. Pa Merima nam s lakoćom sve objasni i ne djeluju mi nešto strogo. Mnogo više su aktivnije djevojke u ovim sportovima. Naprimjer, kickboks kod nas je opredjeljeno baš za djevojke ovaj klub. Imamo i dječaka, ali više i djevojčica. Ja nekako se radujem zato što je kickboksing postao, pa hajmo reći, jedan sport kao i svaki drugi, kao tenis, kao odbojka, kao latinoamerički plesovi. Čini mi se da je sve normalnije i prihvatljivije da djevojčica trenira kickboksing u Sarajevu. Mislim, ja kažem za taj svoj region, sad ne znam, vjerovatno i cijeloj BiH. Kod nas u Sarajevu sad egzistira dosta klubova, čak i dosta klubova koji se bave rekreacijskim kickboksingom, koji su recimo uzeli ovaj isti sistem da je to škola kickboksa, da nije samo ono nužno da djevojčica mora da izađe u ring, ne mora. Ovdje je to koncipirano tako da
djevojčica dođe ili dječak i prođe kroz školu kickboksinga, tako da izađe potpuno educirana za interakciju u borilačkim vještinama u kickboksu, izađe snažna, spremna